služit gospodaru namuranu. Dvoja je fatiga, jer se služi njemu i njegovoj mahnitosti. A rečeno, jer nitko ne more dvijema gospodarom služiti. Sad mi zapovijeda, pođi doma opraviti ti posao. Nisam dobro doma došao, spriješao me zove. Muno, hodi, trči, skoči. Dobro, ostavljam posao kim mi je zapovjedio. Muno, gospodaru, čeka me tu. Odhodi od mene, čekam ga. Vraća se. Spriješa. Ide. Uzdiše, svijet se ori. Muno, ajme, ja sam ruinan čovjek. Što je za Boga gospodaru, a je li ko je remedio? Ajme, život mi ide, kolju me. Ko te kolje za Boga? Ajme, Adrijanu mi grabe. Život mi uzimju. Čuo sam, oni vrag, otac joj ište i udat za nekoga vraga stara, ni znam za koga, ali što. Desperat. Odhodi od mene i veli mi, pođi, viđi, išta, pitaj, iznađi. Ne vrati se što ne spijaš, za koga se taj udadba čini, da umijem remedijat. Ja se vrtim ko u bodani cipu. Ni znam kuda idem, ni što da činim. Služit mahnitosti ne može se bez mahnitosti. Ako se ja danas ne pomamih, već vas da čitam vi. Ovo mi grube. Ova đavolica okom strijelja. Grube, grozice. U tebe je ljepše ime. Vjetar, dunu i munua. Munu. Rozice, ovaki, kakav si mi? Nam ti jabuš. Joj, da hoćeš, Muno, s tobom bi se, Muno. Sad mi pođi. Kad mi dođi. Majka neće, zbogom veće. Kad bih tvoja mlada moma bila, ne bih moja bila. Gruba, kud uteče, streljico? Streljico! Ja i gospodar, sad smo dva. Ja viđu i mene poče srce voljeti. A Bog me bih ja uzeo, kad bi me htjela. Posla me gospodar na posao. Ma, pri svom poslu gospodski se ostavljaju. Hoću li za njom, a? Mamo mi, gospodar. Draga ti koža, je li me čuo? Gospodaru! Muno! Trči za mnom! Dobro, i nije me čuo. Čuo ti što? Bog me ništa. I onda trči za mnom! Kamilo! Kamo? Kamo? A Kamilo, gdje si? Kamilo, izgubi tvoju Andrijanu. Ma ovoga. Kamo, gospodar, zli glas. To je vare. Govori. Andrijanu vjeriše. Za tvoga dunda. Za Boga. Za moga dunda. Za tvoga dunda, zlatikuma. Marima, obude me, Marima, ajme. Obude me, Marima. Gospodaru. Čelo mu protiv. Gospodaru. Marima, moju Andrijanu za moga dunda.
Nije veća remedija. Gospodaru, jesi remedio, sve mu je remedio, nek samoj smrti. Ne desperavaj se. Pomoći me. Sveta gospođe. Gospodaru, pođi doma. Učini se nemoćan. Neka je meni. Šta ti? Riječu da si namuran na tu djevojku. I kako si čuo, da si je ovako vjerili, da se si razbolio i da hoćeš umrijeti. Bome ću i umrijeti ako se ne remedija. Ako uzbude još od potrebe, riječu da je ona tebi, a ti njoj vjeru dala. I da je od toga svjedočba. Ne govorite ga. Munu. Bare. Ja sam svjedok od toga. Ja ću svjedočit da se si s djevojčicom igrao. Gospodaru, bravo. Draga Vare. U Andrija li sad sve stoji? A ne brini se, kao Andrijana će tvoja bit. Ajme da to će biti, a nije sad moja. Ne, sad je tvoja. A meni je rekla jer bi prije u more skočila, nek bi za inoga, nek za tebe pošla. Ajme. Je li koji način da ja s njome govorim? Nego, gospodaru. Da te ona sad vidi, gdje se tako za nju mučiš, ma kako mahnita bi strčala doli, a sjeć svijeta ne valja. A ti je način najbolji što je Munuo rekao. A nju otac nazlo neće moći usilovat. Munuo, ne gubimo vremena. Ajme. Mame. Gospodaru, ne brini se, gospodaru. Majka tvoja vele može ubrati, a toga tvoga Dunda. Dundo, kad čuje da i ta djevojka za tebe vjeruje i da ti tako za njom mreš, a ona tebe hoće. I da ste dali vjeru jedno drugom. Stisnut će pleći i imat će pacijenciju. I bit će na naš način. Biće, hoće, a nemoj mi se brinuti. Ne. Oršu! Vare, Andrijani spovijest što za nju pati. Hoću kao. Vare, reci joj, Andre, sad je vrijeme da tvojega Kamila ne umoriš. Ama, gospodaru, ne gubimo vrijeme. Vare, reci joj, znaj, jer bez tebe ne mogu nikako živjeti, u tebi stoji život moj i smrt moja. Hoću kao. I reci joj... Pošte više, da oni mahnitac ne bi izišao. Oj.